Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u emisiju Kreativnost kod Luce. Danas ćemo malo govoriti o pijanistima i skladateljima, stoga je moj današnji gost poznati šibenski pijanist i skladatelj, te profesor gospodin Borna Erceg. Gospodine Borna, dobra večer i dobro mi došli u emisiju. Dobro večer vama i gledateljima TV Šibenika. Ja sam vas u ovoj emisiji za početak ukratko predstavila. Možete li se vi malo opširnije predstaviti? Pa, ja sam šibenski pijanist, skladatelj. Završio sam preddiplomski studij klavira u Splitu i trenutno sam zaposlen kao korepetitor i nastavnik klavira u suvremenoj školi plesa i baleta u Šibeniku. A što je to korepetitor? Možete li objasniti? Korepetitor je pijanist koji prati instrumente ili prati plesače ili pjevače. Dakle, pijanist koji svira glazbu prateći ostale ili izvođače. Dakle, ne solistički, ne pijanist koji svira sam na sceni, već surađuje sa drugim glazbenicima ili drugim umjetnicima. A s kime sve surađujete? Surađivao sam sa dosta zborova. Prije ove pandemije, kad smo imali puno nastupa, puno koncerata, surađivao sam s pjevačima, bio sam korepetitor na mnogim seminarima, pjevačkim seminarima uglavnom, ali sam i čest korepetitor na majstorskoj radionici profesora Nikole Ruževića u Pirovcu, koji je čelist, koji predaje čelo. I sada sam s plesačima u školi. Dobro, kad ste se počeli baviti skladanjem i odakle vam uopće ljubav prema glazbi? Pa ljubav prema glazbi je počela još od djetinjstva, jer sam okružen glazbom. Tata mi je isto glazbenik, skladatelj, jedan od šibenskih trubadura. Tako da u kući je uvijek bilo glazbe. A kad sam krenuo na privatne satove klavira kod profesorice Marije Sekso ovdje u Šibeniku, tad je zapravo, ona je na neki način razvila baš tu ljubav prema glazbi i prema istraživanju same glazbe. I od tada zapravo počinju neki moji skladateljski počeci, ali to su sve neke skladbe koje ja zapravo danas više i nemam i ne znam kako su skroz zvučale. To su bili nekakvi moji pokušaji. Dakle, od početka sam se ja htio i volio izražavati, dakle, ne samo da sviram tuđe kompozicije, nego da i sam nešto napišem i da to izvodim. Sjećam se da sam u gradskoj knjižnici, to mi je bilo najdraže mjesto, našoj gradskoj knjižnici u Šibeniku, da sam pronašao libreta za operu od Vatroslava Lisinskog i to mi je bilo, opera je uz klavir isto jedna moja prva ljubav. I onda sam ja, ne znam, jednu scenu koju sam vidio na početku te opere pokušao uglazbiti, iako nisam znao čak ni kako je Lisinski to uglazbio, ali mi se svidio taj tekst i pokušao sam ga uglazbiti. Tada mi nije to baš skroz išlo, nisam imao zapravo još dovoljno znanja, dovoljno, što se kaže u našem žargonu, tehnike da to napišem. A onda prva, zapravo, ajmo reći, prava kompozicija se desila u prvom srednje, kad sam uglazbio Matošev noturno za alt i klavir. Kako je to uopće izgledalo kad ste vi počeli stvarati svoja djela, nova djela? Neku mišanciju ste stvorili, koliko vidim, svugdje. Da, pa zapravo kompozicija i nije nešto što u našim, kad počinješ ići, dakle kad ideš u glazbenu školu, kad se počinješ učiti glazbu, nije nešto što se odmah, dakle mi nemamo poseban odjel za kompozitore. To se zapravo dobije tek na akademiji. Tako da je to nekako na početku bio nekakvi moj samouk sam zapravo na neki način u tome bio na početku. I sve što sam čuo u svojoj glavi, melodije, razne harmonije, sam kombinirao sa onim znanjem kojim sam tada raspolagao. I bilo mi je to jednostavno prezanimljivo i kad sam stvorio, na primjer, tu prvu, ajmo reći, pravu kompoziciju, pravu zato što se zapravo izvela u glazbenoj školi. Jedna moja prijateljica iz glazbene škole i ja smo to izveli na koncertu u glazbenoj školi, tako da je to bio onako za mene jedan početak na koji je jako lijepi
doživljaj. A kako je publika uopće doživjela tu vašu skladbu? Pa mislim da svi su me podupirali, znali su da sam, osvajao sam kao dok sam bio u glazbenoj školi, osvajao sam nagrade na natjecanjima iz klavira i isto tako prvu državnu nagradu imam iz solfeđa. Solfeđa je glazbeno-teorijska disciplina. Tako da svi su znali da sam dobar u klaviru i u tim stvarima, a ovo je sigurno bilo jedno iznenađenje, jedan plus da tako je jedan mladi momak da sklada svoja djela koja pripadaju zapravo žanru tom, ajmo reći, stare, klasične glazbe. Što mi je sad u planu stvarati? Pa sad trenutno, dakle nakon tog Noturna, naravno nastalo je moje baš jako prvo veliko djelo, a to je bila koncertna misa za zbor soliste i orgulje. Nakon toga je uslijedila i za sad moj, ajmo reći, najveći možda uspjeh, to je opera Turje i Plamenko. A sad trenutno sam u procesu nekakvog istraživanja, istražujem razne stilove, dakle ne samo unutar klasične glazbe, nego općenito razne glazbene stilove. Skladam skladbe za sebe, za klavir, koje ću izvoditi na koncertima, a skladam i za, gušt mi je skladati za mlade glazbene nade kad se neko nađe u glazbenoj školi koje započinje, za koga se kaže taj će sigurno jednog dana biti super. Onda volim za tako mlade ljude volim pisati kompozicije. Sad imamo mladog Andriju Cukrova, Anteu Čvorak. To su sad sve djeca koja osvajaju nagrade na međunarodnim natjecanjima i za njih mi je stvarno gušt stvarati kompozicije. A inače stvaram i svog gušta. Dakle, tu se nađu i orkestralne kompozicije, i vokalne, klavirske, komorne. Odlično. Za pjesnike kažu da su čuđenja u svijetu. Što kažu za skladatelje, pijaniste? Nadam se da kažu dobro. Vjerujem da kažu dobro. Da, pa ne znam, mislim da postoji onaj, to često čujem da kažu, glazbe lijek za dušu. Da. Pa onda eto, možda možemo reći da su glazbenici nekakvi liječnici na neki način. Iako sama ta izreka glazbe lijek za dušu, možda čak ovako iz neke moje perspektive imam osjećaj da je to malo, da je to jedna strana glazbe, jer glazbu često ljudi romantiziraju i uzimaju onu estetsku komponentu, dakle ono što nam je lijepo uhu, ali glazba je toliko velika da ona može puno toga. Dakle, ona može biti i lijepa, može biti i vesela, može biti zabavna, može biti i dramatična, može biti strašna, glazba te može prestrašiti doslovno. Ono da kažeš. Volite li takvu glazbu stvarati koja može čovjeka prestrašiti? Volim, na primjer. Znači najbolje se u tome nalazite ili ipak ne? Pa ne, zapravo razne, da tako kažem, razne karaktere u glazbi volim, ali ono što ne volim je kad se zapravo glazbu stavlja, generalizira i izdvaja samo jedna komponenta, jer glazba je stvarno puno toga. Naprimjer, skladao sam, u zadnje vrijeme sam počeo istraživati 12-tonsku tehniku. To je jedna tehnika koja je, ja moram reći, izumljena početkom 20. stoljeća, početak avangarde u glazbi, umjetnosti općenito je u glazbi. I s tom ta tehnika, kad skladaš s tom tehnikom, naravno to je glazba koja ljudima na prvo slušanje zvuči jako čudno. Dakle, zvuči jako neuredno i kaotično, ali sam ja sa tom tehnikom pokušao napraviti, ipak stvoriti nekakav red, tako da bude manje kaotično, ali i dalje ta glazba zapravo, na primjer, s njom je najbolje izraziti, s njom se lako izražavaju neke groteskne emocije, neke onako malo strašne emocije, zato što ipak je ta tehnika je nastala otprilike u razdoblju kad je počeo, na primjer, Prvi svjetski rat, tako da je skroz razumljivo i zašto je tada nastala i razumljivo je zašto je s njom lako izraziti takve emocije. Ali naravno, glazba može biti i romantična, može biti jako lijepa i ugodna uhu, ono, odmah na prvu, jel? Da. Može biti smiješna i vesela. Ja sam, na primjer, fan
glazbe iz animiranih crtana, iz animiranih filmova. Jako volim, na primjer, Tom i Jerry. Odlično, volim i ja. Da, volim. Iako takvih crtića više nema uopće na ekranima. Da, nađe se, ali da, rijeđi su danas. Onda, na primjer, glazba iz filmova poput Harry Pottera, na primjer. To je neka vrsta, ja bih rekla, možda ozbiljnije glazbe. Upravo ta glazba da. Iz filma Harry Pottera. Pa je, da. Zapravo, jer glazba za film isto, naravno, može biti različitih karaktera. I zapravo u samoj popularnoj glazbi, nije ni sva popularna glazba, ono što se kaže, trash ili nego imaju popularnoj glazbi nekih skladbi pjesama koje imaju možda dublju poruku, kao što je u klasičnoj glazbi ima nekih skladbi koje nemaju dublju poruku, nego su jako ono lepršave i jednostavno postoje čisto da te to zabave i opuste. Dakle, glazba je za mene mješavina jedna puno različitih stanja, karaktera i i koliko je vama uopće potrebno da napišete akorde neke pjesme? Koliko mi je potrebno da napišem akorde? Da. Pa, akordi, to je onaj pojam što... što i kako oni uopće nastaju, da, to me interesuje. Kako nastaju akordi. Svi misle da je to jako teško raditi. Pa, akord je zapravo jako, jako jedan jednostavan pojam. Evo, ja otpjevam jednu notu, vi otpjevate drugu notu, kamerman naš otpjeva treću notu i dobijemo... Već dobijemo jedan akord, jel? Ako nismo falš. Da, a što je ako jesmo? Ako jesmo što falš, se onda događa? A dobijemo akord koji zvuči čudno malo, jel? Ali zapravo, postoji raznih načina kako skladat glazbu. Dakle, ako govorimo o samim akordima, na primjer u 18. stoljeću, a i neki danas tako skladatelji, na primjer u jazz glazbi, ne razmišljaju toliko o akordima, koliko o linijama. Dakle, ja imam, na primjer, bas dionicu u skladbi, to je, moram reći, najdublja dionica koju čujete u nekoj pjesmi, i imam najvišu dionicu, kao, moram reći, sopransku dionicu. Dakle, to možemo gledati po instrumentima. Evo, zamislimo da imamo jedan kontrabas i jednu violinu gore. I možemo nekako reći da je to okvir kompozicije. I ako taj okvir, ako se te dvije dionice dobro pašu i ako se lijepo vode, da nema previše skokova, onda već nastaje jedna lijepa harmonija i samo se između te dvije dionice upotpuni sa drugim notama da sve to lijepo zajedno skladno zvuči. Ja. To je zapravo na neki način možda najlakše opisati kako nastaju akordi. Dakle, akordi su kao nekakav rezultat toga što vi dobro vodite te dionice, te različite linije. Kako je nastala glazbena šala za ansambl Marice dušo? Pogotovo volim tu pjesmu jer je stvarno onako vesela. Dušo, Marice dušo, Marice srce. Pa to je zapravo, kako ja, evo, kao što sam rekao malo prije, istražujem razne pravce u glazbi, razne stilove, tako sam naišao na pravac koji se zove polistilizam. Možete li objasniti gledateljima da, naravno. Što je to? Dakle, polistilizam je jedan pravac koji se povezuje dosta sa nije ruskim skladateljem Šnitkom, koji je živio u razdoblju druge polovice 20. stoljeća, dakle nije toliko daleko od nas, ali zapravo postoji još od davnih vremena, a to je dakle način u kojem vi u jednoj kompoziciji prikazujete više stilova. Više različitih stilova glazbe ili različitih karaktera. Dakle, ako zamislimo jednu klapsku, na primjer, pjesmu, tu nema više stilova, nego vi imate jednu klapsku pjesmu i ona je od početka do kraja, je to jedna cjelovita pjesma. Ali u ovom pravcu polistilizmu, dakle, vi radite kao jedan kolaž. Počnete s jednim stilom, pa se to nadoveže na drugi, pa na treći, jel, koliko god vi želite. A kako uopće uspijete da svi ti stilovi dođu u jednu razinu, da ljudima, odnosno slušateljima, to bude interesantno? Pa, trudim se da onda svaki taj stil što odaberem, da ga napravim jako prepoznatljivim, tako onaj ko sluša da odmah može reći aha, to je valcer, aha, to je boogie-woogie ili rock, aha, to je klapa, aha, to je, ne znam, nešto, marš, na primjer. I sad, naravno, vi to možete, te stilove možete napisati da lijepo se pretaču jedan od drugog, a možete baš suprotno, možete napraviti baš rez namjerno, što sam ja napravio u ovoj kompoziciji, da. S obzirom da je ovo jedna glazbena šala.
Dakle, napravio sam namjerno rez između tih stilova, što dok slušate, čak može slušatelja i malo i živcirat, zato što se tamo naviknete na jedan stil i onda vas šokira i prijeđe u neki drugi. Ali nakon nekog vremena čovjek i navikne na te stilove, ako ih stalno sluša, koliko sam ja primijetio. Istina, da. Naviknete se, ali zapravo baš cilj ovoj skladbi, dakle, kako ja zamišljam ovu skladbu, koja mi je bila ideja, je da zamislite jednu klapu na koncertu, jedna klapa se dođe ili sa, može biti, mogu biti pjevače, mogu biti sa ansamblom, nekim s instrumentima, tako sam ovdje upotrebio mandolinu, harmoniku i gitaru. Čula sam, poslušala sam, da. Mandolinu, harmoniku i gitaru. I sad zamislite, oni dođu i ti instrumenti odsviraju uvod, ali onda odjedan put započne marš, tamo negdje s druge strane. I onda, ok, marš završi, opet klapa kao da će krenuti ti instrumenti, ali onda ih prekine valcer. Pa opet klapa i tako dalje, dok na kraju ne čujete zviždaljku, kao više kaže, dosta, hoćemo čut klapu. I onda na kraju dadem zapravo cijeli taj klapski dio, sve do kraja kompozicije, u kojem čujete instrumente, a onda čujete i glasove, koji su isto malo komični, zato što smo ja i moja djevojka Jelena snimili. Izvrsna pjevačica, moram priznati. Bila mi je na jednom nastupu u Tribunju. Stvarno izvrsna i pozdravljam je ovim super putem. Tako da smo snimili smo tu melodiju, ali smo je snimili u nižem tonalitetu i onda smo je kompjuterski smo digli intonaciju, tako da glasovi naši u toj snimci zvuče karikirano. Tako da je cijela kompozicija zapravo, nadam se da se klapski glazbenici neće uvrijediti, nije bila namjera nikakva parodija, nego jednostavno jedna glazbena šala. Eto, jer se volim se zapravo šaliti unutar glazbe, jer mislim da je to pogotovo danas da je jako potrebno. Da, sada će i naši dragi gledatelji pogledati, odnosno poslušati ovu glazbenu šalu pod nazivom Marice dušo. Marice dušo, kako te volim ja. Marice dušo, kako te volim ja. Kantuje niko o naše more, o njega niča, samo si ti.
Gospodine Erceg, koji su vam glazbeni uzori? Jedan od najvećih glazbenih uzora meni osobno je jedan dirigent, Nikolaus Arnoncourt, koji je umro prije par godina. A on mi je doslovno promijenio cijeli pogled na glazbu, na klasičnu glazbu, ali na glazbu općenito. Kad sam sa jedno 11 godina možda otkrio opet u našoj gradskoj knjižnici u Šibeniku, otkrio njegovu knjigu Glazba kao govor zvuka, gdje on zapravo uspoređuje stara vremena, pogotovo jako stara vremena, ona prije Francuske revolucije, dakle 18. stoljeće, uspoređuje sa današnjim vremenom i govori o tome kako je, na primjer, prije u doba Mozarta, na primjer, glazba nije bila toliko podijeljena na klasičnu, to jest, ajmo reći, ozbiljnu, popularnu glazbu, narodnu glazbu, nego je to bilo sve nekako spojeno. I cijeli glazbeni život, zapravo dosta ljudi, nisu svi bili, naravno, vrhunski glazbenici poput Mozarta, ali većina ljudi se bavila glazbom, glazba je bila prisutna u životu i nije bila samo ukras, nego je stvarno bilo nešto, baš svakidašnje, u što su se dosta ljudi razumili i slušali i svirali i onda uspoređuje sa našim vremenom i tako sad da ne pričam sve, ali uglavnom on je jedan od najvećih uzora po pitanju i pogleda na glazbu i interpretacije stare glazbe, klasične glazbe, jer ne volim taj pojam klasična glazba, to mi je nekako, jer klasična glazba zapravo meni osobno podrazumijeva bilo što na neki način ostane klasično. Dakle, to može biti i Arsen Dedić je klasičan glazbenik i Beatlesi su klasični glazbenici, onda po meni, ako gledamo s te strane. Dakle, jer kao što sam rekao na početku, glazba je ogromna, imamo raznih stilova, raznih karaktera s kojima se glazba može izraziti. I eto, mislim da Arnoncourt je moj najveći uzor. Dobro. S kojim problemima se svakodnevno suočavate vi kao skladatelj? Ja kao skladatelj? Pa, kao neko ko od malena je jako unutar glazbe. Dakle, ja sam stvarno i što se tiče i samog vježbanja, ali ne samo vježbanja kao u smislu provođenja puno sati za instrumentom i vježbanja, nego i čitanja, istraživanja glazbi. Da, ne samo teorije, nego općenito i cijela filozofija oko glazbe, jer me to sve zanima. Te stvari, onda jedan od problema je taj šta, na primjer, ne naučiš pofrigat jaje ili promijenit žarulje. Jer nemate vremena, jer ste stalno tu pod okvirima te glazbe. Da, i duhom i tijelom ste u glazbi, rekla bih. A ako ćemo malo ozbiljnije, onda, inače i ne volim toliko razmišljati o problemima, jer smatram da, možemo reći da problem neki postoji. Ne znam, ljudi se u ovom svijetu klasične glazbe znaju bojati, ajme, 1% populacije sluša to ili 2% mladih sluša to, nemamo mladih, nemamo publike. Ali, možemo reći to je problem, ali zapravo volim onda odmah ne toliko analizirati te probleme, nego odmah djelovati, jer mislim da se i sa najmanjim korakom nekim da se promjene mogu napraviti. Slažem. Dakle, manje gledati na probleme, a više zapravo djelovati i doslovno ako je mali korak, nema veze. I to je već jedan mali pomak prema boljem. Da, gospodine Borna, došli smo nažalost do kraja ove emisije Kreativnost kod Luce. Ja vam zaista zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala vama. Dragi gledatelji, bio je to Borna Erceg, pijanist i skladatelj. Ja vas lijepo pozdravljam i želim ugodan ostatak večeri.